Ivica Dačić sa delegacijom posjetio je mezar rahmetli akademika muftije Muamera Zukorlića. Visoku delegaciju iz Beograda dočekao je narodni poslanik i predsjednik stranke Pravde i pomirenja u same Zukorlić sa saradnicima. Tom prilikom predsjednik Socijalističke partije Srbije istakao je žaljenje zbog gubitka velikana koji je dao nemjerljiv doprinos pomirenju između bošnjačkog i srpskog naroda. Također je naglasio da je gajio prijateljske odnose sa rahmetli muftijom. Predsjednik stranke Pravde i pomirenja u same Zukorlić zahvalio se gostu kao prvom velikom političaru iz Beograda koji je iz poštovanja došao da posjeti mezar rahmetli muftije.